Poštovani slušatelji, 13 sati i 9 minuta, ovo je popodnevna panorama na valovima Radio Bobovca, a kao što smo jutros i najavili, u današnjoj popodnevnoj panorami sve do 14 sati imat ćemo predstavljanje mjesne zajednice Borovica. Sa mnom u studiju su gosti velečasni Perica Majić, gospodin Nikola Šimić i gospodin Grga Vukančić. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, za početak ću zamoliti velečasnog Pericu Majića da nam predstavi župu Borovicu. Ponajprije želim pozdraviti sve slušatelje Radija Bobovca i još jednom iskazati vam zahvalnost za sav vaš rad koji podnosite ovdje na području općine Variš i za naš hrvatski narod. Ja sam došao u župu Borovica prije 5 godina kada sam imenovan sa mjesta vicekancelara. Ponajprije nisam uopće znao gdje se nalazi Borovica i kada sam prvi put dolazio u Borovicu, do Borovice imaju 4 raskrižja, ja sam na sva 4 raskrižja pogriješio. Mislio sam da je tamo Borovica, međutim ona je bila na drugom pravcu. Kada sam došao u Borovicu, budući da sam dijete iz Posavine, iz jedne ravnice, osjetio sam jednu određenu strah, ali jednu određenu odgovornost, jer baš sam došao u vrijeme kada je bila akcija čišćenja okoliša i kada sam vidio ljude sa kojim elanom i sa koliko strasti i ljubavi pomažu svome župniku u obnavljanju tog okoliša, shvatio sam da dolazim među ljude koji su prvenstveno spremni na jednu određenu žrtvu. O imenima ljudi tamo gore ne bih govorio, ali bih samo rekao da kada bih promotrio i kada bih rekao jednu određenu riječ, karakteristiku župe Borovica, a to je jedna određena ljubav. Oni imaju 3 ljubavi. Prva ljubav za svoju Borovicu, druga ljubav za svoju domovinu i za svoju narodnost i treća ljubav jeste ljubav za crkvu kojoj pripadaju. Baš jutros bila sveta misa u 11 sati jer je danas je svetkovina blagovijesti gdje je bila puna naša kapelica, dakle gdje je bilo i starih ljudi koji su spremni doći na svetu misu. Župa Borovica je u ratu kao i mjesto Borovica bila je do kraja srušena, sve je devastirano, crkve nije postojalo, župnog ureda nije postojalo, ništa nije bilo gore, čak ni ptice. Međutim, odlučnošću i odlukom tadašnjeg župnika veličasnog Mate Majića i određenih ljudi, pa moram reći našega Grge Vukančića, koji su sa tom svojom ljubavlju bili spremni pobijediti određeni strah i upitnike koji im nameće život kada se dolazi u jedno prazno spaljeno mjesto, i njihovim pionirskim radom Borovica je počela oživljavati. Ja kad sam došao u Borovicu zatekao sam izgrađenu crkvu, dakle unutra nije bilo ništa u crkvi urađeno. Župni ured je bio unutra namješten, vani nije bilo urađeno i određene stvari koje su bile još spremne uraditi se. S Božom pomoću i uz pomoć dobrih ljudi, Borovičana, ali i donatora koji nisu ni Hrvati ni Bosanci, koji su bili spremni pomoći našoj Borovici, pritom spominjem našu majku Tereziju Fender ovdje na ovome mjestu, počeo sam nastaviti na onome gdje je stao dotadašnji župnik veličasni Josip, veličasni Pero i pogotovo veličasni Mato, tako da je sada župni ured po mom sudu jedan od ljepših u našoj Vrbosanskoj nadbiskupiji. Crkva je unutra 80% gotova sa svojim interijerom, ostaje nam uređenje toga okoliša, ostaje uređenje još nekih stvari koje su potrebne uraditi. S Božem pomoći i uz prisutnost dobrih ljudi, ali i uz trajanje moje osobne ljubavi prema tim ljudima, uvjeren sam da će ti poslovi biti urađeni izuzetno uspješno. Ono što moram naglasiti u Borovici, prisutnost svećenika, jer ja često puta osjećam pritiske kako od svoje obitelji, familije, pa do kolega svećenika, kako 5 godina na toj planini, u toj samoći. To čovjek ne može opisati ni riječima, to čovjek ne može čak evo i sada, mada razmišljam šta da najljepše reknem, ali ne mogu opisati ljepotu Borovice. Treba doći tamo i provesti jedan određeni period i vidjeti što to doista znači kada vidi se ljude koji sa toliko žara, jer njih nema puno gore, i ti koji su gore, nažalost su svi stari, ali u toj svojoj ljubavi su uvijek svježi,
uvijek su iznova novi i uvijek su uvijek spremni podnijeti jednu određenu žrtvu. I ja sad kad ovo govorim, u mislima mi je, ne znam, jedan gospodin iz Borovice, 26. godište, 28. godište, kako uzma sikeru i cijepa drva za svog župnika. Ili, ne znam, niz određenih stvari koje jednostavno čovjek ne može stati da se ne zapita. I prisutnost svećenika u Borovici, po mom sudu, jedna snaga davanja nade da oni koji su gore neće nikada biti ostavljeni. Ali doista i naša nadbiskupija, i prvenstveno naš nadbiskup Vinko kardinal Puljić je često puta u poratnom vremenu pokazivao da je spreman pomoći Borovićanima, ne znam, lobirajući za neke određene projekte koje mi kao Borovićani, evo ja sebe ubrajam već u Borovićane, poduzimamo. I siguran sam da Borovićani nikada neće ostati prvo bez svećenika, a onda bez pomaganja jednih određenih struktura, prvenstveno crkvenih struktura od našeg nadbiskupa. Planovi za našu župu Borovica jeste prvi plan, evo već sam u tome. Ako Bog dragi dadne i već je dogovoreno sa nadbiskupom 5. kolovoza, dakle uoči patrona, dakle 5. kolovoza, bit će posveta župne crkve Preobraženja Gospodinova u Borovici. Ovom prilikom doista pozivam sve varešake, i malo, i mlado i staro, da na taj dan 5. kolovoza, to je petak, da bude u Borovici. Jer to je po meni ne samo jedan liturgijski obred koji će trajati nešto duže od uobičajenih liturgijskih obreda. To je jedan čin naše osobne pobjede, prvenstveno pobjede Borovićana na onu mržnju koja ih je u proteklom ratu nažalost zadesila, a nisu je zaslužili. To je prvi plan gdje ja pokušavam sve svoje snage upregnuti i već radim u tome pravcu da bi pokušao angažirati što više ljudi. I još jednom ću reći, pozivam sve varešake, sve strukture grada Vareša, sve privrednike, sve ljude koji žive u Varešu, bez obzira na nacionalnost, to ću reći, bez obzira na nacionalnost, da na taj dan dođu u Borovicu i da pogledaju i vide šta je ljubav spremna učiniti i šta je sve spremna izgraditi. A to je naša crkva Preobraženja Gospodinova u Borovicu. Mi trenutno slavimo svetu misu u kapelici. U Borovici nema više izbjeglica, imamo samo jednog izbjeglicu, a to je Isus. On je dakle još u kapelici, on nije u svojoj kući, pravoj kući u crkvi. Nakon toga, nakon posvete crkve, dakle dolazi patron, dolaze razni sadržaji koje pokušavam ja u međuvremenu potencirati, a to je što više dolazaka ljudi koji nisu iz Vareša, dakle iz Vareša su svakako pozvani, ali ljudi koji su izvana da dođu, da vide, da se na neki način sužive sa onim ljudima gore, ali svatko ko je bio gore doista je osjetio jednu posebnost. Ne znam, prošle godine je bila jedna grupa iz Milana, iz Italije, 3 dana gore u Borovicu, otišli su plačući, kao da su otišli u svoje osobne vlastite kuće. Tako im je bilo fino, tako su se lijepo osjećali da je to tako fino mjesto. Na kraju krajeva ja sam uvjeren kao župnik da koliko Bog meni dopusti snage i koliko odlučim te snage prepustiti, ali u ovih 5 godina se nisam štedio, uvjeren sam da priča o Borovici koja je često puta zaboravljena i od Vareša, koja je često puta zaboravljena i od kantona, koja je često puta zaboravljena i od državnih struktura, ipak je priča koja živi, a živjet će do te mjere koliko ljudi doista je budu nosili u svome srcu. Prvenstveno to govorim svojim Borovićanima. Hvala vam lijepa. Evo sada ćemo se malo osvrnuti na osnovne podatke vezane za mjesnu zajednicu Borovica, pa riječ prepuštam gospodinu Grgi Lukančiću. Ma evo ja želim da iskoristim ovu prigodu da pozdravim sve slušatelja Radio Postaje Bogovac Vareš i želim uspješan rad vašoj kući i budućnosti. Se tiče mjesne zajednice Borovica, želim reći sljedeće. Ona se nalazi sjeverozapadno od općine Vareš, udaljena je nekih 20 km, dijelom makadamo, dijelom asfaltnog puta. A ovaj dio se tiče makadamo, on je izuzetno u lošem stanju, tako da svake godine vršimo nekakvu rekonstrukciju, ali stalno je u kritičnom stanju. Što se tiče broja stanovnika u mjesnoj zajednici Borovica, nas ima trenutno negdje oko 85 duša koje žive stalno tamo.
i neki pet osoba koje, ono što kažu, pužu preko zime su negdje drugo, a preko ljeta su borovice. Tako da taj broj negdje oko 90 duša da se kreće. Populacija uglavnom, to je starije su osobe, imamo na svu sreću dva učenika, jedna ide ovdje u Varešu u osmogodišnju školu, a jedna ide na Pogari u peti razred, to je naša, što kažu, mlada budućnost. Uglavnom, da se borimo i otimamo u svim ovim gibanjima, problem jeste što je starija populacija i svi su na nekakvom izmaku snaga. Na svu sreću imamo tamo izgrađenu ambulantu, pa dolazi liječnik svaki 15 dana, ono najosnovnije što propiše lijekove, izmeri tlak i tako dalje. I žalosno je što je tako, gledajući na prijeratno stanje gdje je Borovica imala oko 1580 duša i negdje oko 315 svojih kuća, a danas ima izgrađeni negdje oko stotinja, preko 100 kuća i u njima žive 90 duša trenutno. I moramo biti zahvalni što imamo naše župnike u Borovici i to je jedna duhovna snaga svima nama. Evo, to je bilo ukratko umjesno zajednici, moglo bi se toga još puno reći, ali uglavnom da to je ono sažeto o Borovicama.